I za regionalne razvojne agencije Koprivničko-križevačke županije pore mnogi su uspjesi, a brojne ostvarene aktivnosti i projekti obilježili su rad agencije protekle godine. Pora je regionalni koordinator za područje županije, a u toj ulozi je važno spomenuti provođenje projekta u sporu po potporu i izradu plana razvoja županije za razdoblje od 2021. do 2027. godine. Sukladno Zakonu o regionalnom razvoju i projekt u sporu po potporu u vrijednosti 20 milijuna kuna koji provodimo evo sada već 2 godine omogućava nam da budemo podrška znači svim javnopravnim tijelima u regionalnom razvoju, u strateškom planiranju, tako i u pripremi i provedbi EU projekata. Kao regionalni koordinator zaduženi smo za strateško planiranje i regionalni razvoj i prije svega tu treba istaknuti izradu našeg temeljnog razvojnog programa, znači našeg plana razvoja za novu financijsku perspektivu 2021-2027. Značaj ovog dokumenta je prije svega velik iz razloga što će on biti temelj za sve buduće EU projekte koji će se kandidirati iz područja ove županije. Protekli period obilježila je uključenost Pore kao regionalnog koordinatora u strateško planiranje na nacionalnoj razini, ali i priprema projekata za mehanizam za oporavak i otpornost, takozvani COVID program. Na razini Koprivničko-križevačke županije prikupljeno 211 projekata sveukupne vrijednosti 2,5 milijarde kuna. Svi ti projekti na zahtjev našeg resornog ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije proslijeđeni su istom ministarstvu i znači prikazuju realne potrebe svih naših jedinica lokalne samouprave, ali i svih naših institucija i naravno županije. Taj dio je koordinirala Pora, naravno u suradnji sa županijom i odradila još krajem prošle godine. Važna je aktivnost Pore i stručna pomoć u pripremi i provedbi EU projekata javnopravnim tijelima s naglaskom na jedinice lokalne samouprave. Projekt u sporu po potporu, kao što sam navela, provodi se već 2 godine i u te 2 godine smo pružili stručnu pomoć u pripremi i provedbi ukupno 90 projekata vrijednosti oko 300 milijuna kuna. Uz tu stručnu pomoć za te projekte mi smo provodili i još svojih, tako ću ih reći, 6 projekata ukupne vrijednosti 32,2 milijuna kuna koji su bili evo usmjereni upravno na jačanje poduzetništva, ruralni razvoj i jačanje konkurentnosti gospodarstva. Najviše se radilo na projektima iz područja programa za žele gerontodomačice, a Razvojna agencija je pružila stručnu pomoć u provedbi 4 projekta sveukupne vrijednosti 12,2 milijuna kuna, te pomoć u pripremi još 2 projekta vrijedna gotovo 5 milijuna kuna. Uz to Pora je pripremala i provodila projekte iz socijalne infrastrukture. Kad govorimo o socijalnoj infrastrukturi, govorimo o infrastrukturnim projektima Centara za socijalnu skrb Koprivnica, Križevci, Đurđevac, odnosno Crveni križ Koprivnica i Centar za pružanje usluga u zajednici Svitanje. Znači 4 projekta su bila infrastrukturna i na ta 4 projekta, na novo objavljene natječaje, još smo pripremali 3 projekta koji su osiguravali, odnosno koji će osiguravati funkcioniranje tih centara, odnosi se znači na njihov rad, na edukaciju i sve ono što je potrebno da bi zapravo ljudi funkcionirali u određenom centru. Znači iz te domene evo imamo sveukupno 7 projekata vrijednosti 46,5 milijuna kuna. Pora je sudjelovala u pripremi i provedbi 4 projekta na području unapređenja razvoja komunalnih usluga ukupne vrijednosti 3,5 milijuna kuna, te 22 projekta vrijednih 33,5 milijuna kuna na području ruralnog razvoja. Župan Koren istaknuo je uloge Pore u prikupljanju projekata iz mehanizma za oporavak i otpornost te u razvojnom sporazumu 5 županija Sjeverne Hrvatske u koji je nominirano 6 projekata ukupne vrijednosti 3 milijarde kuna. Uspjeli smo sad konačno definirati sadržaj tog razvojnog sporazuma na razini regije. Na prošlom sastanku sa ministricom Tramišak
to je zapravo definirano. Prijavili smo jedan nacionalni projekt, ajmo ga tako kolokvijalno nazvati, to je naša brza cesta u dakle, punom ovom formatu ili punom projektu do mađarske granice. Isto tako 6 projekata, ajmo reći, našeg značaja županijske razine. Mislim da u ovom nekakvom razdoblju kad se zapravo svi fokusiraju na tu nekakvu jada lokalnu, na tu regionalnu razinu, da bi to bila jedna dobra poruka da se potpiše taj razvojni sporazum 5 hrvatskih županija, sjeverozapadne i središnje Hrvatske, uključimo dakle tu Bjelovarsko-Bilogorsku, i time se zapravo pokaže jedna briga za taj prostor od centralne države. Projekt uz poru po potporu pruža mogućnost financiranja projektno-tehničke dokumentacije za projekte koji su od značaja za razvoj županije, a trenutno je planirana izrada dokumentacije za 7 osnovnih i srednjih škola u iznosu od 1,15 milijuna kuna. Novost je da će se u Pori s početkom svibnja uspostaviti Europe Direct Center kao produžena ruka Europske komisije. Iznos sredstava za uspostavu i djelovanje Europe Direct Centra je nešto više od milijun kuna.